Dobar dan svima, ja sam Filip Štimac, specijalist oralne kirurgije. Danas ćemo govoriti o jednoj od najpopularnijih metoda za rješavanje problema potpuno bezube čeljusti, a to je tehnika All on 4. One stvari koje karakteriziraju All on 4 su prvo, znači All on 4 znači svi zubi na 4 implantata. Odnosno, može se reći isto tako zapravo svi zubi na samo 4 implantata, jer trenutno se smatra da je za napraviti čitavu, to jest riješiti jednu čitavu bezubu čeljust, je potrebno minimalno 4 implantata, dakle na 2-3 implantata se ne može napraviti fiksni most ovoga, tako da uvijek se radi 4 implantata ili više. To može biti 5, 6, 7, ne mora biti paran broj naravno i u pravilu se ne treba raditi više od 6 implantata ukoliko ima dovoljno kosti i situacija je povoljna. Druga stvar koja karakterizira tehniku All on 4 je implantati pod kutem. Neki to od vas možda već znaju, neki ne, ali vrlo često kada se radi tehnika All on 4, 2 implantata od 4 implantata se ugrađuju pod određenim kutem u kost. Ukoliko se kirurg ugradi 4 ravna implantata, tada službeno ne govorimo o tehnici All on 4, ali se isto tako može reći da se zapravo radi o jednom implantoprodetskom radu koji ima 4 implantata i nosi sve zube, odnosno fiksni most. Ali pravi All on 4 ima zakošena 2 implantata. Isto tako All on 4 se smatra kao jedna od pristupačnih rješenja za pacijente što se tiče koštanja samog rada, a to je iz razloga što je za fiksne zube dovoljno, opet kažem, samo 4 implantata. Prije je bila pravilo više bolje, odnosno što više implantata se ugradi, to će rad biti bolji, kvalitetniji, kost će bolje držati te implantate i tako dalje. U nekim slučajevima to je i dalje istina, međutim All on 4, ako postoji indikacija, a vrlo često i postoji, je više nego dobar, odnosno odlično rješenje, a 4 implantata isto tako optimalan broj implantata koji nose taj fiksni most. Još jedna stvar koja je vrlo bitna kod All on 4 tehnike, to je, odnosno jedna stvar koja karakterizira tu tehniku, a to je takozvano imediatno opterećenje implantata, odnosno izrada privremenog fiksnog mosta na netom ugrađenim implantatima nakon operacije. Ili unutar 24 sata, po nekima može se i do 48 sati, ali bitna stvar je da se ti implantati koji su ugrađeni vrlo brzo nakon operacije opterete sa fiksnim privremenim mostom, sa kojim pacijent zapravo nakon operacije odlazi doma sa fiksnim zubima, koji su privremeni, ali su fiksni i lijepi, i pacijent sa tim zubima može normalno funkcionirati, pričati, žvakati, jesti. Isti dan se može otići na večeru i normalno žvakati hrana, na primjer. Za razliku od prijašnjih vremena kada se smatralo da se to ne smije raditi, da to ne bi možda bilo dobro za implantate, a pacijent je morao u tom periodu okoštavanja implantata, koji nekada zna biti i duži od 4 mjeseca, na primjer nekada je to i 5-6 mjeseci, ovisno o tipu kosti. Znači nosila se totalna proteza s kojom se pacijent služio, svi znamo kakva je zapravo totalna proteza, nitko je ne voli, ispada, s njom je teško jesti i pričati, tako da je ova metoda imediatnog opterećenja tih implantata zapravo stvarno jedna revolucija, a cijeli taj postupak rehabilitacije za pacijente postao vrlo ugodan, bez nekakvih kompromisa i rezultati su stvarno izvrsni. Ok, dosta je teorije, najbolje bi bilo da se sada bacimo na jedan stvarni slučaj gdje ću vam na rentgenu od jednog mojeg pacijenta pokazati kako sam ugradio te implantate, kakva je bila situacija prije ugradnje implantata, objasnit ću zašto se implantati moraju ugraditi pod kutem,
zašto bi se morala inače dodavati kost, ovako ne moramo dodavati kost, zašto je to jedna brza metoda. Pa evo, bacimo se na posao i idemo na stvarni slučaj. Ok, evo nas na ortopanu, dakle to je jedna tipična snimka koja se radi nakon operacije kako bi prekontrolirali cijelu situaciju, da li su implantati na dobrim mjestima, dobre pozicije i da li je sve kako bi trebalo biti. Evo ga, ovdje se vide zapravo dva tipična All-on-4 koja i u gornjoj i donjoj čeljusti. Svaki ima neke svoje karakteristike, pa ću ukratko evo ga objasniti zašto se radi dolje All-on-4 u donjoj čeljusti, a zašto se radi u gornjoj. Ovako, uvijek su zakošeni implantati od nekakvih 30 stupnjeva u donjoj čeljusti, ovi vanjski implantati, iz razloga što su tu dva velika živca koja ovako otprilike idu u donjoj čeljusti, koje trebamo izbjegavati. Dakle, ne možemo staviti implantat ravno jer bi oštetili živac, nego ga moramo zakositi u otprilike 30 stupnjeva kako bi ga izbjegli, a kako bi izlazište samog implantata bilo dovoljno straga prema stražnjim zubima. Ovdje recimo nema dovoljno kosti, tu bi se mogli staviti eventualno kratki, uski implantati, tako da smo odustali od toga, nego smo se odlučili za All-on-4 tehniku. S druge strane, u gornjoj čeljusti pak nema živaca, ali imamo dvije druge anatomske strukture, to su sinusi. Dakle, maksilarni sinusi, odnosno šupljine u gornjoj čeljusti koje su povezane sa nosom. Isto tako, u području sinusa se kost, kao što se ovdje vidi, drastično stanjuje i smanjuje, tako da nema mjesta za implantate, tu govorimo o par milimetara. Ovdje je nešto bolja situacija, međutim, ne može zamijeniti ovakav jedan veliki implantat pod kutem uz sinus od nekakvih 17 mm koji se stavlja, dakle, opet 30 stupnjeva prema nosu pod kutem. Kada ne bi radili pod kutem, implantat bi, kada bi išao ravni implantat, išao bi direktno u sinus, dakle to ne možemo raditi, nego bi morali napraviti augmentaciju sinusa, dodavanje kosti, što naravno produljuje sami tijek zahvata. Nekada moramo to raditi, ne možemo izbjeći, ali u ovakvim situacijama All-on-4 tehnika sa zakošenim implantatima je odlična metoda jer ubrzava cijelu priču, pojednostavnjuje, pojeftinjuje i sami zahvat je puno manji. To bi bilo sve za danas. Hvala na gledanju. Slobodno nam pišite pitanja, pišite komentare. Ako već niste, slobodno se pretplatite na naš YouTube kanal i vidimo se sljedeći put.